kuća ljudskih prava pozvala vladu i sabor da zaustave izmjene zakona o zdravstvenoj zaštiti i obveznom zdravstvenom osiguranju koje predlaže ministar zdravlja Siniša Varga. Građanska inicijativa za referendum predala Ustavnom sudu na ocjenu ustavnosti dva referendumska pitanja koja namjeravaju postaviti. Održani treći rimski dan i organizacija pod sloganom Kakva majka, takva kći unatoč kiši uspjela najviše oduševio prikaz borbi gladijatora. Poštovani gledatelji Dnevnika Vinkovačke televizije, dobran večer. Prije nego krenemo s bogatim pregledom događaja iz proteklog vikenda u Vukovarsko-srijemskoj županiji, pogledat ćemo ukratko koje su teme aktualne danas u Hrvatskoj. Građanska inicijativa za referendum predala je Ustavnom sudu na ocjenu ustavnosti dva referendumska pitanja koja namjeravaju postaviti da se potpisi za referendum, kao i do sada, mogu prikupljati na svim prikladnim javnim mjestima te da se referendum u buduće može raspisati ako to zatraži 200.000 birača, odnosno 5 umjesto 10% od ukupnog broja birača. Istaknuto je kako su odlučili uručiti Ustavnom sudu dva referendumska pitanja prije nego krenu u prikupljanje potpisa te očekuju da se sud do petka 29. svibnja očituje o tome i tako opravda svrhu svoga postojanja, jer bi njegova uloga trebala biti preliminarna. Kuća ljudskih prava pozvala je vladu i sabor da zaustave izmjene zakona o zdravstvenoj zaštiti i obveznom zdravstvenom osiguranju koje predlaže ministar zdravlja Siniša Varga, jer smatra da će one dovesti do urušavanja zdravstvenog sustava i negativno utjecati na pravo svih građanki i građana na zdravstvenu skrb. Posebno nam je sporno što se zakoni žele donijeti po hitnom postupku, dok istodobno vidimo kakvo je stajalište vlade i ministra zdravlja prema Imunološkom zavodu, za koji čekaju da propadne i da operu ruke od uništenja za Hrvatsku izuzetno važne institucije. Rečeno je na konferenciji za novinare u organizaciji Kuće ljudskih prava. Ministar zdravlja Siniša Varga odbacio je takve optužbe. Iz HDZ-a su prozvali vladu jer je ocjenjuju bezidejna i ležerna, administrativnim barijerama zatvara vrata i stvara nestabilno i nesigurno okružje koje tjera investitore i poduzetnike te loše koristi dostupne izvore financiranja poput fondova Europske unije. Iz HDZ-a poručuju kako žele novi smjer ekonomske politike te se kažu raduju parlamentarnim izborima jer će se na njima riješiti vlade koja nema ideja, radne kondicije te želje i volje da promijeni stanje u Hrvatskoj. Pod pokroviteljstvom Vukovarsko-srijemskog župana Bože Galića u organizaciji koordinacije Rusinske nacionalne manjine u Republici Hrvatskoj u Vukovarskom dvorcu Elce održana je svečana akademija povodom proslave Dana Rusina u Republici Hrvatskoj. Danom Rusina proglašen je 25. svibnja kao sjećanje na ovaj datum iz 1836. kada je osnovana prva rusinska župa u Hrvatskoj, župa Grkokatoličke crkve osnovana u Petrovcima. Brojni posjetitelji koji su uživali u rimskim danima, koji su u Vinkovcima unatoč kiši ipak održani, u velikom broju okupili su se u pješačkoj zoni na jednoj od najatraktivnijih priredbi, velikoj borbi gladijatora. Ja sam Valentinijan I, posljednji od velikih rimskih careva, rođen u Vinkovcima. I zadovoljstvo mi je da sam došao u svoj rodni grad predstaviti muškarce, svoju legiju, ratnike iz Rima za moje Vinkovčane. Na zapovjed cara u areni je najprije sva ratnička umijeća pokazala njegova legija. Car je sve promatrao i nadzirao, svaki korak ratnika. A zatim je na borbu pozvao gladijatore. Naša zadaća je promocija antičke kulture i općenito rimske vojske, naravno i gladijatorskih borbi. Svaka ova povijesna neka točnost nama je jako bitna, pogotovo da možemo upriličiti i da možemo promovirati antičku kulturu. A poseban je to doživljaj kada to čine u gradu u kojemu su rođena dva rimska cara.
Sve je započelo, kažu, na danima Dioklecijana, vidjevši prijatelje iz Italije koji su upriličili jednu ovakvu točku. Tada su se zapitali, a zašto to ne bi mogli i mi? I tako je nastala udruga Dioklecijanova legija. Svojim nastupom u areni Rimske dane doista su učinili posebnima. Gledatelji su bili oduševljeni viđenim. Oduševljen je bio i car koji je za svoj rodni grad i sugrađane ustvrdio. Lipa je arija, ljudi su ljubazni, prekrasni, stvarno mi je drago što sam tu, što sam jedan od ovih građana. Koje je poslije i počastio svečanom rimskom gozbom. U Cerni je održana redovita izborna skupština Udruge građana Kordun koje djeluju već 8 godina s ciljem očuvanja tradicije Korduna, a s istim ciljem nakon 4 godine uređivanja i nadogradnje otvorili su i etno kuću Kordun. Vrpcu je prerezao Vukovarsko-srijemski župan Božo Galić. Uspomenu na svoju djedovinu ceranski kordunaši čuvaju okupljeni udrugu Kordun koja djeluje već 8 godina, broje 462 člana koji će po novome svoja druženja nastaviti u izvornoj kordunaškoj kući. Kad smo osnovali udrugu prije 8 godina, odlučili smo znači da ćemo očuvati tradiciju i njegovati kulturu Korduna, tako da smo znači u znak neke te tradicije i očuvanja kulture Korduna uspjeli dovesti evo jednu izvornu kordunašku kuću ovdje u Slavoniju. Na ideju su došli prije 4 godine. Tako da smo onda išli nekoliko puta u Kordun, tražili smo jednu adekvatnu kuću koja bi znači zadovoljila naše potrebe, na naše članstvo i sve, tako da smo onda uspjeli naći ovu kuću, uspjeli smo je kupiti, dopremiti ovdje. Malo pomalo, koliko je dopuštala financijska situacija, kuću su uređivali i nadograđivali da bi dobila svoj konačan izgled. Rezanjem vrpce kuću je otvorio Vukovarsko-srijemski župan Božo Galić. Ceranski župnik blagoslovio je kuću, ali se i pohvalio da je i sam član udruge, makar nema kordunaške krvi. Članovi ove udruge su veliki, evo, i suradnici župnikovi, iako je župnik evo Bosanac, i on je također primljen u ovu zajednicu Kordun. Nadam se da ćemo evo zajedno ostvarivati i dalje sve što je u zajedničkom interesu evo za našu župu i za ovu udrugu. Članovima udruge čestitao je i načelnik općine Cerna koji je istaknuo da na projektu etno kuće rade nekoliko godina. Ja im na ovim putem želim iskreno čestitati, zahvaliti na svom trudu koju su uložili da bi ovaj objekat priveli namjenu koje je i predviđeno, a to je prije svega druženje članova udruge porijeklom sa Korduna, ali isto tako i svih mještana Cerne i Šiškovaca. Općina je pomogla sukladno svojim mogućnostima, kaže načelnik, no da bi kordunaška kuća otvorila svoja vrata u Cerni, najviše su doprinijeli predsjednik i članovi udruge. Slavonija nam je pružila dom, ali uvijek ćemo čuvati uspomenu na svoju djedovinu, zaključili su povodom otvorenja etno kuće u Cerni. A iz Cerne u Bošnjake u bogatom programu koji je ovoga vikenda pripremljen povodom Dana općine, posebno mjesto svakako zauzima gospodarski sajam. Sajmu koji se održava pod nazivom Čuvajmo tradiciju odazvalo se 16 izlagača. Iako se nadvilo sivo i tmurno nebo nad Bošnjacima, izlagača nije obeshrabrilo. Zvuci županjske gradske glazbe odzvanjali su središtem sela kao pozivnica svim mještanima da se odazovu sajmu. Odmah nakon glazbenika svoju točku izveli su članovi kuburaške udruge Kum iz Maruševca. Pucalo se kuburama povodom nekakvih svetaka ili nekakvih događaja koji su obilježavali taj dan. A nedjelju u Bošnjacima svakako je obilježio gospodarski sajam koji se i ove godine održao pod nazivom Čuvajmo tradiciju. Kada je riječ o Bošnjacima, za tradiciju se ne moraju brinuti. Čuvaju je i njeguju, a dokaz tome su brojne udruge koje djeluju.
Pa sve skupa za udruge izdvajamo oko 600.000 kuna, ali za kulturu, za rukotvorine imamo dvije udruge, Bošnjački šlingeraji iz Ratne ruke, imamo kulinare, imamo medare, pa na onim našu udrugu mi se ponosimo time. A ponose se i svojim najmlađima koji od malih nogu uče kako čuvati tradiciju. Tu su svakako šlinga i oborci. Ovaj štand najbolji je dokaz tome. Bili smo na državnom natjecanju sa istraživačkim radom, tamo smo osvojili prvo mjesto, a s našim štandom osvojili smo najproizvod za torbu, te su puno pohvalili naše radove. Kao što su svi pohvalili nastup poznatog taburaškog sastava Kristali, koji su zabavljali posjetitelje i izlagače sajma. U niske i bošnjačkog oni su neizbježna karika. Kristali su ovdje kod kuće. Ja i naš basista Damir smo inače iz Bošnjaka i redovito sudjelujemo u svim aktivnostima naše općine. Čiji su čelnici nastojali i ovogodišnji program općine unatoč skromnim sredstvima učiniti što zanimljivijim. Što se sajma tiče, bilo je doista za svako ponešto. A za svakoga ponešto i u Tordincima, gdje je upriličen osmi izbor Šokačke kraljice koji se održava u okviru smotre folklora Lista i Lipostara. Riječ je o manifestaciji koja je započeta prije 9 godina i kojom se uz razne sadržaje obilježava dan općine Tordinci. Odlukom stručne prosudbene komisije titulu Šokačke kraljice za 2015. godinu ponijela je Matea Kopić iz Čepinskih Martinaca. Daje se na znanje! Daje se na znanje, čujte i počujte. Nakon što je Dobošar, kako se to nekada radilo, najavio priredbu, otvorio ju je predsjednik Zakuda Andrija Matić. Šokica je najbolja žena na svijetu. Eto, njoj učast neka bude i ovaj današnji dan i ovo večer. A ja evo, sa pokličem živi, zdravi i veseli bili, u svatove zvali, otvaram ovo večer. Ovogodišnja tema priredbe bila je djevojački vijenac koji je na pozornici simbolizirao cvjetni luk. Slavonska tradicija bogata je upravo i ovim nakitom djevojačkih frizura, stoga su mu posvetili priredbu koja i ove godine za cilj ima očuvanje tradicije i njezino promoviranje među mladima. Koncepcija programa je samo očuvanje baštine i tradiciju koju, znači, promičemo kroz ovu cijelu priču, povezanu sa sadašnjim vremenom. I evo, vidjeli smo i etnoreviju koju je dala Tajana Jurišić. Znači, povezanost i za one mlade ljude koji nisu baš zaljubljenici narodnog blaga, da postanu zaljubljenici narodnog blaga. Trud organizatora Kulturno-umjetničkog društva Zrinski pohvalio je tordinački načelnik riječima da su nadmašili sami sebe. Drago mi je što mogu spomenuti udruge, društva, pa tako i KUZ Zrinski, kao nositelje u stvari onog pozitivnog i onoga dobroga što se događa u općini Tordinci. Naravno, uvijek je tu općina kao suport svega toga i drago mi je što zajednički stvaramo jedno dobro društvo, jedno transparentnije, dobronamjernije, istinitije, pravednije društvo koje u stvari na kraju završava na dobrobit svih mještana. A mještani su ove godine imali prilike vidjeti i izabrati svoju favoritkinju među 18 djevojaka, 16 područja Slavonije i Baranje i 2 iz Vojvodine. Po ocjeni stručne prosudbene komisije na čelu s etnologinjom Ljubicom Gligorević, Šokačkom kraljicom proglašena je Matea Kopić iz Čepinskih Martinaca, koja je bila odjevena u narodnu nošnju iz Semeljaca. Karakteristično za ovu nošnju je da je to zapravo vjenčanica koja se nosila u Semeljcima i karakterističan je ovaj vijenac koji je napravljen od voska i ukrašen bijelim svilenim cvjetovima. Ja se inače bavim folklorom, znači članica sam KUD-a Čepinski Martinci već 7 godina i nisam se do sad nikad natjecala. Pobjedu nije očekivala. Samo se nisam nadala i kad su me prozvali, ja sam ono, prosto mislila sad to dobro čula, ono da su prozvali moje ime, ali eto, hvala žiriju i hvala svima koji su me bodrili ovdje. Drugo nagrađena djevojka je Jelena Budimir iz Kutjeva, a treća nagrađena Ana Kovačević iz Tordinaca. Osim u lijepom ruhu i lijepim šokicama, posjetitelji su imali prilike uživati i u bogatom kulturno-umjetničkom programu. Utemeljena na korijenima narodne baštine kao čuvarica raskošnog šokačkog ruha i bogate slavonske tradicije, smotra folklora Lista i Lipostara postala je prepoznatljivi znak općine Tordinci. A prepoznatljiva za otok je njihova manifestacija u okviru bogatog programa ovogodišnjeg otočkog proljeća. Otočani i njihovi gosti imali su priliku uživati u kulturno-umjetničkom programu pod nazivom Slavonijo lijepali si, ali i u dječjem otočkom proljeću.
Dom kulture bio ispunjen do posljednjeg mjesta, a program raznolik nastupili su Bać Roka i Ditunja, braća Begić, klapa Sveti Luka iz otoka Kosinja i kulturno-umjetničko društvo Sveta Kata iz Gruda. Plesali smo pjesme i plesove Zapadne Hercegovine. Došli smo tu sa starijom skupinom, inače djelujemo od 2007. godine i društvo broji oko 50 članova. Imali smo 3 a cappello pismice i 3 pisme uz pratnju gitare. Bilo je jako lijepo, publika nas je prihvatila. Neki su česti gosti, neki do sad nisu bili, no svi su prvi puta nastupili na ovoj manifestaciji. U sklopu Otočkog proljeća jedna nova manifestacija ovu godinu, nazvali smo je Slavoniju lijepali si. No na manifestaciji su zastupljeni i drugi krajevi Hrvatske, čiji su stanovnici nekad prije Slavoniju, odnosno otok, odabrali kao svoj dom. Namjera nam je bila da svim ljudima koji su ovdje dugi niz godina doseljavali u otok, da evo omogućimo im da čuju zvuke svog rodnog kraja. Ovu godinu smo to izabrali, dakle da je, to je Dalmacija, Hercegovina i Bosanska Posavina. Cilj je znači posvetiti ovu večer njima koji su isto svojim dolaskom, svojim nastanjivanjem ovdje dali svoj doprinos napretku otoka, svoj doprinos obrani otoka, osobito u Domovinskom ratu. Na godinu na svoje će doći Ličani, Prigorci i svi drugi koji su se iz raznih krajeva naselili na otočkom području. Da je manifestacija pun pogodak pokazao je odaziv otočana. Puna dvorana, lijepi odaziv ljudi, dakle mislim da smo pogodili. A dvoranu su dan poslije napunili mladi folkloraši u okviru dječjeg otočkog proljeća. Prvo smo plesali, igrala bidere, pa onda smo išli, išli smo kalendari i Jaši baba Dorata i Kukunješće. Meni je super bilo, meni je odlično. Mene je spremila mama, pomogla je baka isto je puno. A mene je spremila baka i strina Gina. Uz ove mališane nema straha za očuvanje tradicije, kažu to i voditelji. Sad smo mi tek nova skupina, postajemo tek godinu dana, imamo i zaista puno, veliku zainteresiranost, čak do 100 djece. Večera smo plesali jedan splet kola iz Slavonije sa dječjim igricama, znači nešto što je prilagođeno isključivo dječjem folkloru. Svake godine uz kulturno-umjetničko društvo organizator dječjeg otočkog proljeća je Komletinačka ili Otočka osnovna škola. Ove godine red je na osnovnoj školi Josip Lovretić Otok. Pozvali smo kulturno-umjetničko društvo, dječji ansambl Šumari iz Vinkovaca, zatim folklornu skupinu iz osnovne škole Komletinci i mi kao domaćini. Uz folklorne skupine nastupili su i zborovi i dramsko-recitatorske sekcije. Završeno je obilježavanje dana općine Tompojevci i to na najbolji mogući način tamburaškim koncertom u Berku. Sve je malo poremetila kiša, ali zabave nije nedostajalo, te je 8 tamburaških sastava pripremilo odličnu atmosferu, a općinske vlasti su intenzivnije počele razmišljati o odgovarajućem prostoru kako bi se ovakvi programi odvijali nesmetano i za lošega vremena. Ne mogu ja reći sada da sam nezadovoljan što kiša pada, jer ja vjerujem da većina ljudi se molila upravo ovakva kiša da pada radi poljoprivrede. Evo, nažalost, i ovaj koncert gdje ja mogu zahvaliti tamburaškom sastavu Sremci i svima koji, njihovim prijateljima koji su došli, sigurno je bio vrhunski događaj. 8 tamburaških sastava na jednom mjestu. Voljni evo da ovim ljudima koji se trude ovdje da pruže vrhunski ugođaj, ali jednostavno kiša evo nije pustila da odradimo na onom vanjskom prostoru. Mi jednostavno moramo tražiti način kako da te velike manifestacije možemo održati možda u boljem prostoru. To je prvi puta sada. Ako danas uspije, bit će na godinu još bolje i svaki godine sve bolje i bolje. Znači, to je samo da se nešto dešava u našoj općini i da i za nas mali ljudi čuju za ovo malo selo i za ovu malu općinu. Nije problem se odazvati na ovakvu lijepu manifestaciju kao što je ovdje u Berku. Zaista mi je drago da smo večeras ovdje. Naš je postulat i aksijom posla uvijek da smo mi to zbog ljudi. Pa evo, samim time, drago nam je što smo večeras ovdje.
A nama je drago što ste i večeras gledali Dnevnik Vinkovačke televizije. Ostanite uz naš program u 20 sati. Pogledajte novi Niski start u 20:30 emisiju Iza ćoška. Hvala vam za pozornost i ugodan nastavak večeri.